ponovo ide nevrijeme. Grmi. Se piše. Ne znam da li vidite kako sjeva. Da malo prije tamo munja pogodila. Ne po sve vidim. Kad bljesne, ovi oblaci ne izgledaju baš lijepo. Ponovo nevrijeme. Katastrofa. To vam snimam pravac prema Sloveniji. To nam iz Slovenije dolazi. Strana tu. Više i svjetlo i više. Grmi. Koliko vidite da bljeska. Nimalo. Vjetra još nema, ali je zahladilo. Biće duga noć.